ja sam kazao negdje uvodno da se radi, da je policija angažirana po pitanjima od visokog značaja. Međutim, nema policije, nema države koja unapred otkriva što radi u konkretnim situacijama kad su u pitanju posjeti najviših državnih dužnosnika, državnika drugih zemalja. Ono što možemo reći, to smo već komunicirali vezano za određene regulacije prometa što se tiče taktike i onoga što policija konkretno poduzima. Siguran sam da ćete razumjeti da to nije pitanje za preskonferenciju, odnosno nije odgovor za preskonferenciju, vi možete naravno pitati.